ovako simbolično danas odlazi u mirovinu još jednom. Želim vam se iskreno zahvaliti na vašoj službi domovini, na svima onima koji su sudjelovali u Domovinskom ratu, na sudjelovanju u Domovinskom ratu i obrani domovine. Ovih zadnjih 30 godina bitno je obilježilo sve naše živote, posebno oni koji su od prvih dana bili uključeni u obranu domovine, a to ste svi vi. Obilježilo ih je, nadam se, na pozitivan način, nadam se da nas nije puno istrošilo. I nema se tu puno šta za reći. Vi ste u svom radnom vijeku rekli sve što ste trebali reći, pokazali sve ono što ste trebali pokazati, jer ste pripadnici pobjedničke Hrvatske vojske. To je ono što je specifikum za naše oružane snage, za našu Hrvatsku vojsku, na kraju krajeva za našu Hrvatsku vojsku. Pobjednici ste u Domovinskom ratu, pripadali ste pobjedničkoj Hrvatskoj vojsci, danas zasluženo odlazite u zasluženu mirovinu. Želim vam se zahvaliti na svemu onome što ste činili i radili kroz vaš životni vijek, kroz ono što ste činili i radili kao zapovjednici, kao časnici, kao ljudi koji su bili 90. i do sada današnjih dana, kada je bilo najpotrebnije u Hrvatskoj vojsci i bili ste na raspolaganju Hrvatskoj državi i Hrvatskom narodu. Gledam neke od vas i vidim sebe kao kontrakcije iz Jenice, sve je prošlo tako brzo. S nekima od vas sam po Briselu prije nekoliko desetljeća činio one prve nesigurne pojave na hrvatskom putu prema NATO-u. Kad su nas tretirali na nevaš najbolji način, ali nismo išli glavom napred i srcem i znanjem prije svega. I u tom naporu su sudjelovali neki drugi ovdje danas prisutni tu u mojoj neposrednjoj blizini. I kao da je sve prošlo u trećoj Evropi, prošla je jedna generacija. I kao u onoj Arsenovoj pjesmi, odlaze dječaci, vraćaju se ljudi, ti ljudi idu u mirovinu. I ovo nisu karmine, nego je ovo duh časti i priznanje jednoj grupi uspješnih, poštenih i realiziranih ljudi. I otaca, i časnika, i vojnih predstavnika, i zapovjednika na kraju njihovog profesionalnog puta u ovoj formi, u ovoj iteraciji. A dalje, još uvijek u vama ima snage i žara, ambicije, interesa i želja i nemojte ih susprezati. Živite i dalje uspješno i na način, ne, naravno, ne na način na koji ste živjeli do sada, jer ovo što ste radili je poziv, to je neobičan posao i ne zove se slučajno častnik. Inače, ta dilema u izboru između riječi oficir i častnik je jedna i druga su hrvatske, nema razloga da ne budu. To volite što želite, jesu li to vaše obitelji, vaše djeca, vaši unuci i unuke, vaše supruge, vaši prijatelji, vaši hobi ili vaša strast za nastavkom karijere u nekom drugom smjeru, u stjecanju materijalne koristi čega ste do sada bili lišeni jer ste radili teško za plaću koja nikad nije bila prevelika. I kao čovjek koji je imao sličan, ne isti, ali sličan životni put i karijerni razvoj, mislim da to mogu shvatiti. Uvijek smo, dok smo radili zajedno, dok smo radili s nekim od vas, a to mi je sad već više od 20 godina, početcima tog razdoblja, interes Hrvatske i viđenje tog interesa u jednom svjetlu dobre rezolucije i zdrave pameti i zdravog razuma bila ne nit vodilja, nego naš temelj. U tome svi skupa nismo bili neuspješni. Mislim da je ovo jedna uspješna priča i jedan uspješan put. Neću vam se ispričati na ovim osobnim refleksijama, jer mislim da nemam zbog čega, mislim da te stvari dijelimo, zaželit ću vam zdravlje, ne puno zdravlje, nego zdravlje, vama i vašim obiteljima, interesantan i ispunjen život kao i do sada i kako bi rekli u Dalmaciji, zdravi bili i veseli domovini.